Dragi učenici šestog razreda, ovaj tjedan govorit ćemo o petljama u programu. Prošla dva tjedna uglavnom smo ponavljali, tako da smo do sad ponovili naredbe print, input, if, elif, else. Prošli tjedan dobili ste zadatak da samostalno napišete program koji će usporediti dva broja koja predstavljaju visine dva prijatelja i ispisati koji je od ta dva prijatelja viši. Taj problem možemo prikazati pomoću dijagrama toka na ovakav način. Program započinje tako da se unosi visina prvog prijatelja, nazovimo ga Marko. Nakon toga unosimo visinu drugog prijatelja, nazovimo ga Petar. Nakon što unesemo te dvije visine, programom ispitujemo sljedeći uvjet. Je li Marko viši od Petra? Ako je odgovor na to pitanje da, ispisuje se poruka Marko je viši i naš program ovdje završava. Ako je odgovor na to pitanje ne, tada pitamo je li Petar viši od Marka. Ako je potvrdno, tada ispisujemo poruku Petar je viši. Međutim, ako ni Marko nije viši od Petra, ni Petar nije viši od Marka, tada preostaje samo treća mogućnost, a to je da su ta dva prijatelja jednako visoka. Kada ovaj dijagram toka pretvorimo u program, tada naš program izgleda ovako. Najprije unosimo vrijednost visine Marka, nakon toga vrijednost visine Petra. Pitamo, ako je Marko viši od Petra, odnosno ako je ta vrijednost veća, ispisujemo Marko je viši od Petra. Ako ovo nije točno, tada pitamo je li Petar viši od Marka. Pa ako je točno, ispisujemo Petar je viši od Marka. Ako ni to nije točno, tada nam preostaje ova treća mogućnost, a to je da su prijatelji jednako visoki. Što je petlja? Petlja je dio programa u kojem se određene naredbe ponavljaju više puta. Petlja može biti takva da unaprijed znamo koliko puta će se neki dio programa ponoviti, ili pak može biti takva da ne znamo unaprijed koliko puta će se naredbe unutar petlje ponavljati. Petlja u kojoj znamo koliko puta će se naredbe ponoviti nazivamo petlja bez logičkog uvjeta. Dok one petlje u kojima broj ponavljanja ovisi o logičkom uvjetu nazivamo petlja s logičkim uvjetom. Pogledajmo najprije dijagram toka za petlju u kojoj unaprijed znamo koliko puta će se naredbe izvršiti. Naš program započinje na početku. Najprije pogledajmo prvu naredbu gdje varijabli i dodjeljujemo vrijednost 0. Ova varijabla i naziva se brojač i svaki put kroz prolazak kroz petlju povećava se za određeni broj puta, najčešće je to 1. I na taj način kontrolira se broj izvršenja programa. Znači, naš brojač poprimio je vrijednost 0. Nakon toga naš program ide dalje i ispisuje na zaslon računala Pero Perić. Nakon ispisivanja imena na zaslon računala, vrijednost brojača povećava se za 1 i sada iznosi 1. Nakon što se vrijednost brojača povećala, pitamo se je li vrijednost brojača manja od 3. Budući da je 1 manje od 3, odgovor na to pitanje je da, ponovo se ispisuje Pero Perić na zaslon računala. Vrijednost brojača povećava se za 1 i sada iznosi 2. Pitamo se, je li 2 manje od 3? Budući da odgovor na to pitanje da, naš program ponovo se vraća na ovaj dio, ispisuje Pero Perić na zaslon računala i povećava vrijednost brojača za 1. Vrijednost brojača sada iznosi 3. Pitamo se, je li i manji od 3, odnosno je li 3 manje od 3? Budući da odgovor na to pitanje ne, ovdje naš program završava. Kako bi izgledao program za ovaj dijagram toka? Ovdje uvodimo sada novu naredbu koju ćemo koristiti za petlje bez logičkog uvjeta, a to je naredba for. Sintaksa te naredbe, odnosno način pisanja, izgleda ovako. Pišemo najprije ključnu riječ for, zatim navodimo brojač i zatim navodimo ključnu riječ in, te na kraju navodimo riječ range, što znači raspon, i u zagradu napišemo koliko puta želimo da se nešto ponovi. Na kraju obavezno slijedi dvotočka.
U novi red uvučeno piše se naredba koja će se izvršiti zadani broj puta. U ovom slučaju rekli smo brojač i neka tri puta, nek se povećava i neka se tri puta ispiše naredba Pero Perić. Znači ova varijabla i naziva se brojač, dok ako u zagradi imamo samo jedan broj, taj broj označava koliko puta će se ponoviti neka određena naredba. Općenito, for petlju možemo koristiti na sljedeći način. Ključna riječ for, zatim naziv brojača i tada ide raspon u kojem se izvode neke naredbe. U prošlom primjeru u zagradi smo imali samo jedan broj i to je najjednostavniji primjer kada samo određujemo koliko puta se nešto pojavlja i u tom slučaju brojač i svaki put povećava svoju vrijednost za 1. Međutim, naredba for može biti i složenija kada možemo zadati početnu vrijednost brojača, znači on ne mora početi od nule, kada zadajemo završnu vrijednost brojača i kada određujemo korak brojača. Korak brojača govori nam o tome za koliko se svaki put brojač i povećava. Pa ako ga ne navedemo, tada se brojač povećava za 1, ali to može biti recimo i za 2, za 3, za 5 ili bilo koji drugi proizvoljni broj. Iz tog razloga onaj naš prethodni primjer u kojem smo tri puta ispisali ime Pero Perić možemo sasvim točno napraviti i na nekoliko različitih načina. Na primjer, na ovaj način. Ako napišemo u zagradi umjesto broja 3, zadamo donju vrijednost, odnosno početnu vrijednost brojača 0, završnu vrijednost brojača 3 i korak 1, program će se također izvoditi 3 puta. Naime, što? Završna vrijednost brojača govori o tome kada program prekida sa izvršenjem. Znači, kada vrijednost brojača bude 0, 1, i 2, naredbe će se izvršiti, ali kada dostigne vrijednost 3, tada će se naredbe prestati izvršavati. Ovo je također jedan točan način kako možete riješiti prethodni problem, tako da postavite početnu vrijednost brojača na 1, završnu na 4, opet korak 1. To znači da se ovaj brojač svaki put povećava prolaskom kroz petlju za 1. Pa tako, kada vrijednost brojača bude 1, ispisat će se Pero Perić, kada bude 2 i kada bude 3. Međutim, kada dostigne vrijednost 4, neće se ispisati. I evo još jedan primjer kada korak ne mora biti 1, nego što smo stavili kao primjer korak 2. Pa kada i poprimi vrijednost 1, ispisat će se Pero Perić, nakon toga poprimit će vrijednost 3, jer ovaj korak 2 označava da se svaki put brojač povećava za taj dio, znači ovaj put za 2. Znači kada poprimi vrijednost 3 ponovo će se ispisati Pero Perić i kada poprimi vrijednost 5 ponovo će se ispisati Pero Perić. Sljedeći put brojač će poprimiti vrijednost 7, ali budući da je to već više od gornje granice, odnosno završne vrijednosti brojača, program će prestati s izvršavanjem. Riješimo sada ovaj primjer. Napiši program koji će ispisati sve brojeve od 1 do 5 pomoću petlje. Znači, nećemo koristiti program print 1, print 2, print 3, print 4, print 5, nego ćemo koristiti petlju bez logičkog uvjeta. Prva ideja koja bi nam pala na pamet bila bi da napišemo program u ovakvom obliku. Za varijablu, odnosno brojač i, u rasponu 5 ispiši i, znači ispiši vrijednost brojača. Međutim, kada bismo izvršili taj program, vidjeli bismo da nam se ispisuje 0, 1, 2, 3 i 4. Zašto? Zato jer vrijednost brojača i na početku je uvijek 0 i izvršilo bi se, znači ispisala bi se 0, sljedeći put bi se povećala vrijednost za 1, ispisalo bi se 1, 2, 3 i 4. Znači, ovakav program nije dobar za nas. Sljedeća ideja bila bi da zapravo napišemo ovako možda. Idemo, znači, za brojač i u rasponu od početne vrijednosti 1, završne 5, korakom 1, ispiši brojač. Međutim, po pokretanju programa dobili bismo ovakav ispis 1, 2, 3 i 4. Zašto? Zato jer, ponovimo, petlja se izvršava
tako dugo dok ne dostigne gornju vrijednost, odnosno dok je vrijednost brojača manja od završne vrijednosti. Znači, ni ovakav program nije dobar. Pa kako bismo onda riješili taj problem? Zapravo moramo povećati završnu vrijednost brojača. U ovom slučaju vrijednost i poprimit će vrijednost 1, ispisati, 2, ispisat će se, 3, ispisat će se, 4, 5. Kada poprimi vrijednost 6, program će prestati s izvršavanjem. Znači, ovaj program je zapravo način kako riješiti naš zadatak, a to je ispisati sve brojeve od 1 do 5 pomoću petlje. Evo još jednog zadatka. Trebamo napisati program koji će ispisati sve parne brojeve do 10. Koji su parni brojevi? Pa parni brojevi su svi oni koji su dijeljivi sa 2. 2, 4, 6, 8 i 10. Uočite u tome da je razmak između pojedina dva broja 2. Znači, trebat ćemo u našoj petlji koristiti korak 2. Da bismo riješili taj problem, napisat ćemo za i, što je brojač, u rasponu od 2, to je početna vrijednost, do 11 i koraku od 2. Ispisujemo i. Na početku, da bi nam bilo lakše i razumljivije, ispisat će se naš brojač i poprimit će vrijednost 2, odnosno donju granicu. Nakon toga, program će pitati da li je vrijednost brojača manja od 11. Ako nije, tada bi program završio. Međutim, ako je odgovor da, ispisat će se vrijednost brojača, a to je 2. Nakon toga, vrijednost brojača poprima vrijednost 4. Zašto ne 3? Pa zato jer smo rekli da nam je korak 2, pa će se prethodnoj vrijednosti brojača dodati 2. I sada nam je vrijednost brojača 4. Ponovo nas program pita, je li vrijednost brojača manja od 11? Da. Ispiši brojač. Ispisat će se 4. Idemo dalje. Povećavamo vrijednost brojača na 6. Je li ta vrijednost manja od 11? Da. Ispiši brojač. Povećaj brojač za 2. Vrijednost brojača je 8. Je li ta vrijednost manja od 11? Da. Ispiši ga. Povećaj vrijednost brojača. Brojač je 10. Je li to manje od 11? Da. Ispiši brojač. Povećaj vrijednost brojača za 2. Vrijednost brojača je 12. Je li to manje od 11? Nije. I ovdje naš program završava. Znači, na ovakav način napisali smo program koji ispisuje sve parne brojeve do 10. Promotrimo sada sljedeći zadatak. Trebamo napisati program koji će zbrojiti prvih 5 prirodnih brojeva. Da bismo riješili ovaj zadatak, možemo se koristiti istom sintaksom for naredbe kao i u prethodnom primjeru kad smo trebali ispisati prvih 5 prirodnih brojeva. Na početku ovog programa inicijalizirat ćemo varijablu zbroj. To znači da ćemo uvesti varijablu kojoj ćemo dodijeliti vrijednost 0, a koja će nam služiti u našem slučaju da bi smo joj dodavali stalno vrijednost brojača i na taj način zbrajali prvih 5 prirodnih brojeva. Pa da vidimo kako izgleda tijek našeg programa. Na početku varijabla zbroj poprima vrijednost 0. Nakon toga dolazimo do petlje. Budući da smo zadali u rasponu donju vrijednost brojača 1, tada brojač i poprima vrijednost 1. I pitamo se, je li 1 manji od 6? Budući da je odgovor na to pitanje potvrdan, ulazimo u petlju i povećavamo vrijednost zbroja za vrijednost brojača, odnosno 0 plus 1 je 1. Vraćamo se ponovo i povećavamo vrijednost brojača za 1. Sada je vrijednost brojača 2. Pitamo se, je li 2 manje od 6? Da, pa povećavamo zbroj za vrijednost brojača, odnosno 1 plus 2, trenutna vrijednost zbroja je 3. Povećavamo ponovo vrijednost brojača za 1 i pitamo se, je li 3 manje od 6? Da, dodajemo vrijednost brojača u zbroj i on sada iznosi 6. Ponovo povećavamo vrijednost brojača, brojač je sada 4. Je li 4 manje od 6? Da, dodajemo 4 u zbroj. Ponovo povećavamo vrijednost brojača, je li sada manje od 6? Da, dodajemo u zbroj. Povećavamo vrijednost brojača za 1, je li 6 manje od 6? Nije. Ovdje naš program završava i ispisuje zbroj na zaslon računala. Vidjeli smo kako možemo koristiti petlju bez logičkog uvjeta, odnosno for petlju.
Sada ćemo vidjeti kako možemo koristiti petlju s logičkim uvjetom, koja se još naziva i while petlja, budući da je while ključna riječ, odnosno naredba koja se koristi u ovakvoj petlji. Ako bismo doslovno preveli naredbu while s engleskog na hrvatskom, to bi zapravo značilo sve dok je neki uvjet istinit, izvršavaj naredbu. U ovom slučaju, pomoću dijagrama toka, prikazan je jedan primjer iz svakodnevnog života, gdje, recimo, mama vas pošalje da napunite sve prazne boce vodom. I vi sada uzmete praznu bocu, napunite vodom, ako ima još boca, uzmete sljedeću, napunite vodom, uzmete sljedeću itd. Znači, ovo izvršavate tako dugo dok je uvjet da ima praznih boca zadovoljen. Kad ih više nema, tada prestajete s radom, odnosno u ovom slučaju naš program bi prestao s radom. Da vidimo kako bismo sada naš program, koji smo već riješili pomoću naredbe for, riješili pomoću naredbe while, odnosno napisat ćemo program koji će ispisivati brojeve od 1 do 5. U ovom slučaju malo se drugačije rješava taj zadatak, znači imat ćemo neku varijablu koju ćemo na početku inicijalizirati i u ovom slučaju imamo varijablu a koju ćemo postaviti na 1. Zašto ćemo je postaviti na 1? Pa zato jer želimo ispisivati brojeve od 1 do 5. I sada se pitamo, tako dugo dok je varijabla a manja od 6, ispiši vrijednost te varijable, a zatim ju povećaj za 1. Znači, gotovo kao da koristimo neku kombinaciju brojača i u ovoj naredbi, samo sada u nekoj drugoj funkciji. Pa da vidimo tijek našeg programa. Znači, na početku postavljamo vrijednost varijable a na 1. I sada se pitamo, je li a manje od 6? Da. Ispisujemo a na zaslon računala i povećavamo ga za 1. Je li a manje od 6? Da. Ispisujemo ga na zaslon računala i povećavamo za 1. Je li još uvijek manje od 6? Da. Ispisujemo ga na zaslon računala, povećavamo za 1. Je li manje od 6? Da, 4 manje od 6. Ispisujemo ga na zaslon računala, povećavamo za 1. Je li 5 manje od 6? Da. Ispisujemo ga na zaslon računala, povećavamo za 1. Je li a manje od 6? Nije. Znači, ovdje naš program prestaje s radom i uspješno smo ispisali brojeve od 1 do 5 pomoću naredbe while. Promotrimo sljedeći zadatak. Trebamo napisati program koji će zbrajati brojeve tako dugo dok se ne unese nula. Za rješenje ovog zadatka također ćemo koristiti naredbu while. Na početku ćemo imati varijablu a koja će nam služiti da u nju unosimo pojedine pribrojnike našeg zbroja. Na početku unosimo prvi pribrojnik i dodajemo ga u zbroj. Nakon toga, tako dugo dok su nam pribrojnici različiti od nula, unosimo sljedeći pribrojnik i zbrajamo ga u konačni zbroj. I na kraju, kada unesemo nula, petlja će se prekinuti i ispisat će se konačan zbroj. Pa da vidimo. Na početku, na primjer, unesemo pribrojnik 1. Ovo je sada proizvoljno, kao da unosite preko tipkovnice u vaše računalo. Znači, unesemo broj 1. I taj broj 1 odmah dodajemo u zbroj. Znači, zbroj nam je 1. Sada nas se u petlji pita je li pribrojnik različit od 0. Uskličnik jednako, znači ovo zajedno znači različit. Znači, da li je a različito od 0? Budući da je, možemo unijeti sljedeći pribrojnik i taj pribrojnik dodaje se u zbroj. Ponovo nas pita je li pribrojnik različit od 0? Budući da je 7 različit od 0, unosimo sljedeći pribrojnik. Recimo da smo unijeli 4. 4 se dodaje u zbroj, to je 12, i ponovo se pitamo je li pribrojnik različit od 0. Budući da je različit, program nas pita da unesemo sljedeći pribrojnik. Pa unesemo ponovo 4 i on se dodaje opet u zbroj, to je 16. Je li pribrojnik različit od 0? Budući da je 4 različit od 0, možemo unositi sljedeći pribrojnik. Unijeli smo 2. 2 se dodaje u zbroj i ponovo se pitamo je li pribrojnik različit od 0. Budući da je 2 različit od 0, unosimo sljedeći pribrojnik. Sada smo unijeli 0, dodali smo tu 0 u zbroj, međutim zbroj se ne mijenja i budući da je pribrojnik 0, konačni zbroj ispiše se na zaslon vašeg računala.